U 14. kolu Hrvatske vaterpolo lige na bazenu kraj Save sastali su se finalisti prošlogodišnjeg prvenstva, domaća mladost i trostruki aktualni prvaci, splitski Jadran. Uoči ovoga kola Jadran je bio vodeći s 33, dok su Jug i mladost imali 30 bodova. A do play-offa poslije ove ostaju još dvije utakmice. Dvoboj je pogodkom u prvom napadu otvorio Marinić Kragić, ali mladost je preokrenula na 3-1 da bi prva četvrtina završila rezultatom 4-2. U drugoj četvrtini domaći udvostručuju prednost i imaju nekoliko napada za 9-4, ali prva polovica utakmice završava prednošću od 3 zgoditka 8-5. U trećoj četvrtini mladost s 3 uzastopna pogotka odlazi na +6, ali pred kraj tog dijela igre isto čine i gosti, pa u zadnju četvrtinu domaći ulazi s prednošću od 3 gola. Na početku posljednjeg dijela igre Jadran postiže i četvrti vezani pogodak, smanjuje prednost mladosti na 2 zgoditka, ali domaćini postižu još 2 gola za nedostižnih 14-10. Na kraju se već riješeni dvoboj odužio zbog provjera spornih situacija, a utakmica je završila pobjedom mladosti 15-12 po četvrtinama 4-2, 3-2, 4-4 i 3-3, što je završnicu prvenstva uoči play-offa učinilo još zanimljivijom. Najbolji strijelac bio je kapetan Jadrana Zvonimir Butić sa 7 zgoditaka. Bila je vrlo dobra utakmica, zanimljiva za gledatelje. Mi smo odigrali dosta dobro, pogotovo taj prvi dio, i čestitam svojim igračima na pobjedi. Malo smo imali vremena se odmoriti, pripremiti, bila je i taj svjetski kup, pa je bilo malo pauze u prvenstvu. Iskoristili smo to za dodatan trening malo i neke sitne korekcije, promjene i evo, dalo je sad rezultata. Ali idemo dalje, nema razloga sad da se nešto previše zadovoljavamo s ovim, pobjeda je tu, hvala Bogu, ali idemo dalje. Čestitke mladosti na zasluženoj pobjedi, apsolutno su bolji od nas ušli u susret, bili u nekakvoj, pogotovo obrambenoj energiji, puno jači i puno bolji. Mi smo, kako je išla utakmica prema kraju, dizali i razinu igre i tempo, međutim nismo uspjeli i nismo imali snage za nešto više. Subota Eurocup sa BVS-om kući igramo, nakon toga nastavak prvenstva, utakmica s Primorjem, s Primorjem. Ništa, prvenstvo ide prema nekakvoj kulminaciji. Mislim da smo dosta zakomplicirali svoju situaciju ovom utakmicom, možda izgubili poziciju vrlo vjerojatno broj 1, odnosno novićemo više sami o sebi, što nam je do sada doigravanje ove 3 godine značilo dosta, međutim ne mora značiti ništa, do sada smo pobjeđivali na gostujućim bazenima, možemo to uvijek. Mislim da smo pobjedili ovu utakmicu s našom agresivnošću, dali smo veliku pažnju i pripremali se za njihove kontre uplivavanja i mislim da je tu prevagnulo i u napadu smo se držali dogovora i zadovoljni smo kako smo odigrali i pobjedili 3 razlike, što mislim da ima jako bitnu ulogu za dalje u nastavak prvenstva. Sljedeći tjedan imamo isto tako bitnu utakmicu protiv Juga, tu smo protiv njih izgubili, isto nismo dobro otvorili utakmicu, ali mislim ako budemo ovako igrali kao što smo danas, mislim da imamo jako dobre šanse za pobjedu.